poručujemo s ovoga mjesta Hrvatima i njihovoj vlasti da obezbijede narodu srpskome sva prava, kako u Dubrovniku, tako i na ostalim prostorima Hrvatske. Ako to ne urade, onda ćemo mi okolne države isporučiti svoja istorijska prava. Najsmjeliji naši snovi, najdrskiji snovi, najudaljeniji naši strateški ciljevi ostvaruju se ovih dana. Su jednostavno ocijenili da je došao trenutak realizacije ideje stvaranja Velike Srbije. Samo to je bio razlog napada i na Dubrovnik i na sve gradove u Hrvatskoj. Ključni događaj jest razoružavanje Hrvatske teritorijalne obrane. Naoružanja, nažalost, nije bilo. Sredinom srpnja 1991. u Generalštab bivše Jugoslavenske armije pozvani su zapovjednici korpusa. Tada se napravio plan operacije za napad i na cijelu Hrvatsku, a i Dalmaciju. To su te snage koje su imale zadatak da prema zapovjedi koja nam je dostupna slome obranu Dubrovnika. Nekakvih 10 dana su očekivali da bi im trebalo. Kolona, toliko i toliko kamiona, tenkova, uputila se u pravcu Ivanjice, u pravcu Ravnog, u pravcu Herceg Novog, pozdravljaju se ljudi, idu na Dubrovnik, to će trajati nekoliko dana. Dakle, mi smo znali da je to.